Da bismo bili aktivni, dobro je da prakticiramo trčanje ili brzo hodanje. Trčanje ili brzo hodanje je jedna od najkorisnijih vježbi jer potiče svaki mišić našeg tijela na aktivnost. Pluća su primorana da se pune svim svojim kapacitetom. Sa trčanjem ili brzim hodanjem postižemo isti efekt, s tim što sa trčanjem uštedimo vrijeme. Ženama se više preporučuje brzo hodanje jer imaju slabija i osjetljivija koljena, što može dovesti do vrlo bolnih posljedica i trauma. Prednost maksimalno izloženo suncu i svježem zraku. Naša kralježnica, peristaltika crijeva i prostata kod muškaraca će uživati posebnu njegu. Glavu treba malo podići, a ramena pomaknuti malo unatrag. Svaki put kada trčimo ili brzo hodamo, trebamo gledati da pređemo oko 10.000 koraka. Isto tako trebamo gledati da se uvijek uznojimo, jer ćemo se tako osloboditi stresa, a naše tijelo će dobiti obilje hormona koji će usrećiti i okrijepiti naš organizam.